I danas još jedna uvjerljiva pobjeda i potvrđeno ono što smo zapravo znali i jučer, a to je prolazak i plasman u treće kolo EHF kupa. Da, pobjeda sa visokom razlikom, danas kao i jučer isto. Mislim da smo danas igrali malo opuštenije, nismo bili tako grču kao jučer i da smo dosta lagano riješili ovu utakmicu u našu korist. Da, Kružo, to da smo igrali malo opuštenije se vidi po rezultatu, primili smo jedan gol više nego jučer. Pa dobro, igrali smo opuštenije, ali smo i uvježbavali varijante za sljedeće utakmice SEHA lige, tako smo prošli. Uspjeli smo proći dosta obrana, znači 4 vrste obrana smo igrali ovu utakmicu, tako da je to dosta bilo korisno za nas. Na kraju smo svi igrali, svi smo nešto i zabili, tako da jedna jako dobra tekma za nas za uvježbavanje. Upravo to uigravanje je najveća korist od jučerašnje i današnje utakmice. Jeste, da, pripremali smo se za tu sljedeću utakmicu SEHA lige. Mislim da smo napredovali jučer i danas i da ćemo koristiti ovo sad sljedeću utakmicu što smo uvježbavali. Marine, u utorak je izvlačenje, neke posebne želje za treće kolo. Pa nemam, iskreno nemam. Naravno, nadamo se da ćemo ove godine proći. Prošle godine smo bili na rubu da prođemo, nažalost fali je taj jedan gol, ali ne treba razmišljati o tome. Na to ne možemo utjecati, mislimo na sljedeću utakmicu sad koju imamo, a kad dođe treće pretkolo EHF kupa onda ćemo o tome misliti i o protivniku koji nam dođe. Hvala i čestitam još jednom. Hvala.